Priča o djevojci koja je imala sve. Ona je imala što god joj je srce zaiskalo. Bio to život sličan sjajnom u vatrometu koji je jednako sjajan i kada se rađa i kada ga nestaje. Priča o ljepoti i oholosti. Svi su se klanjali njenoj ljepoti. Budite svi bogati kao Leon, pa ću onda biti i vaša. Priča o osveti. Osvetili smo se. Nema je više. Što je bilo, bilo. Ni krepati ciganin je neće više pogledati. Bog dao, Bog uzeo. Priča o pravoj ljubavi. S Bogom, željo moja. S Bogom, srećo moja. Priča o moralnom zavođenju slavonskoga sela s kraja 19. stoljeća. Ima nešto u čovjeka što se ne da ni zlatom otkupiti. Ono nešto božanskoga, čime se srce samo jedanput može orajiti. Pripovijest Josipa Kozarca, Tena. Čitajte i slušajte na lektire.škole.hr. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.